Rosana čeka. Svima hvala. Počeš i sa mnom. Mobitel samo treba da se ne čuje mobitel. Evo ga, može, hvala lijepo. Za početak, kako članstvo reagira na vaše predstavljanje? Iako je bila zračna distanca 30-40 metara, mislim da su osjetili aplauze i jedan vrlo pozitivni naboj. Su ljudi shvatili da je vrijeme da se dogodi nova Hrvatska. I neizmjerno sam sretan što sam danas u Ličko-senjskoj županiji jer vezu emocije. Brojne emocije, 2007. godina otvaranje veleučilišta. Od tog trenutka 1700 mladi je diplomiralo, danas 400 studenta. Niz projekata, uključujući onaj koncept povratka i zadržavanja glede demokratske politike mladih. I danas već vidimo, nekolicina nam je rekla da već imaju svoja gospodarstva, svoj biznis i da misle da im daleko bolje živjeti u Lici nego u Zagrebu. To smo upravo izgovorili prije par minuta. Vidimo svojevrsnu poplavu desnih kandidata za utrci za predsjedničke izbore. Kako ćete odgovoriti na to? Pa to je sjajno za hrvatsku demokraciju. Mi apsolutno pozdravljamo svakog čovjeka koji ima nešto dobro reći i koji može dati neku sugestiju kako bi Hrvatska bila bolja. Dakle, apsolutno ja i moj tim to pozdravljamo. A što se tiče konačne odluke hrvatskih građana, hrvatskih birača, oni će u svom srcu osjetiti koji su to koji mogu unaprijediti život za običnog čovjeka, koji će štititi interese Republike Hrvatske i koji će definitivno moći Hrvatsku u svijetu predstavljati u najboljem svijetu. I to je jedina poruka. Građani Hrvatske će odlučiti tko je taj na koji će biti ponosni i koji može učiniti dobro našoj Hrvatskoj. Vjerujem da pratite ankete i dalje zaostajete za Zoranom Milanovićem 15%. Pa čak i u drugom krugu je ta razlika negdje otprilike ista. Kako komentirate činjenicu da bi u tom drugom krugu 12% članova HDZ-a glasali za Milanovića? Pa komentira na način da je uvijek važno i motivirajuće imati ankete. Vi znate da postoje razne ankete, ja kao znanstvenik, neki vjerujem više, neki manje, ali je jako dobro što mi danas o tome diskutiramo. Ali niti jednu dvojbu nemam osobno. Da u drugom krugu predsjedničkih izbora ja dobijam Zorana Milanovića. On je prošlost, on je Hrvatska koja je iza nas. Ja govorim o hrvatskoj budućnosti, potpuno neopterećen od svega. Moj jedini motiv, nakon moje karijere uspješne, znanstvene, poslovne, je Hrvatsku učiniti bolje. Moji kontakti u inozemstvu, moje iskustvo će to doprinijeti. Njegovih 5 godina mandata je bio gubitak za Hrvatsku. Ali ja mu i dalje želim svako dobro u životu. Komentirate onda i njegov potez Ukrajine, odnosno mjera? Pa, kad pogledate deklaraciju nakon Washingtonskog sastanka, gdje kaže mi čelnici države, a on je bio među njima, potpisuju dokument u kojem vrlo jasno stoji da države članice NATO-a, pogotovo u točki 15, daju potporu edukaciji ukrajinskih časnika, vojnika, ali da u niti jednom trenutku NATO neće biti uključen u vojne operacije, to znači niti jedan ročnik neće biti uključen u vojne operacije, onda to moramo shvatiti kao izjavu koja je prevara hrvatskim građanima. I ako vi želite ostvariti populizam na način da ćete zastrašivati hrvatske građane s nečim što ne stoji u dokumentu, što niko ne pomišlja, a ja vam govorim kao budući hrvatski predsjednik da nikada neću dozvoliti da hrvatski ročnik napusti teritorije Hrvatske i uđe u neka ratna zbivanja izvan naše domovine, onda je potpuno jasno. Ali vojska se ne smije koristiti u političke svrhe, pogotovo unutar predizborne kampanje. Nema te cijene koja bi mene primorala da napravim potez koji je on napravio, koji su u konačnici svi u Hrvatskoj osudili. A to što je u jednom trenutku dobio potporu ljudi i je ispao kao zaštitnik hrvatskih interesa, što je potpuna laž, je već danas rezultiralo da su ljudi prepoznali o čemu on govori, ali nam je ozbiljno narušio naš status u NATO, jer članice NATO-a kažu, ako imate jednu državu čiji predsjednik izgovara neistinu, kako mi možemo na vas računati? I zato je vrijeme da on ode. Hvala.
Podržavate li izmjene zakona o obrani koji se smanjuje? Vrlo jasno ustavni stručnjaci kažu da nema smanjenja ovlasti bez promjene Ustava. To uopće nije tema. I ja sam vrlo jasno rekao da promjene Ustava nema, niti netko o tome razgovara, niti me netko o tome pita. I to je početak i kraj svega. Dobro je HDZ-ovi ministri najavljuju, odnosno premijer, da će se mijenjati zakon o obrani nakon izbora. Da, ja ga nisam vidio, ali sam rekao niz puta da sam ja osobno protiv promjena i smanjenja ovlasti hrvatskog predsjednika. Još jedno pitanje po ove poplave desnih kandidata. Očekujete li onda potporu svih tih desnih koji ne uđu u drugi krug? Moj dijapazon je vrlo širok. Vi ste primijetili da ja govorim o hrvatskoj budućnosti. Ja ne govorim o hrvatskoj podjela. Vi imate sjajne ljude na širokom političkom spektru Hrvatske. Ja sam čovjek koji neće nikada dijeliti građane Hrvatske. Ja sam čovjek koji želi ujediniti Hrvatsku. I što se tiče kandidata koji vi spominjete, ako se radi o ljudima koji žele budućnost Hrvatskoj, koji su domoljubi, koji žele Hrvatsku snažnu, koji žele Hrvatsku koja će predstavljati, koja će biti faktor u svijetu, onda nema nikakve dvojbe da će mi dati potporu, ali ja vam moram priznati, idemo Hrvatsku od Istre, od Slavonije, gdje god dođe, nevezano za političke opcije. Ja svjedočim da je vrijeme za takvu Hrvatsku došlo. Hvala vam lijepo. I žurimo na otvaranje.